malo da vidite kako je tu dole ispod zemlje. Sad ćemo ovamo lijevo skrenuti na izlaz. Neki frajer je stavio ljestvu ovdje, ali nećemo skrenuti. Jako je toplo unutra, toplo je napolje, ali toplo je unutra. 17-18 stupnjeva. Evo ovdje se odvija jedan život poslovni. Kamioni dolaze i izlazi. Malo ako se tresi, to je telefon na prostoru. Malo prenesi vibraci. Mi ćemo sad opet ovdje lijevo na ovom raskrižju. Morate ovako striktno desno. Naravno uvijek bacite pogled na zadnji dio prikolice. Glave je u stvari moja firma, jedna možda 34 metara. Gore na normalnom platovu, na normalnom površini. Imamo znak stop, trebamo stati, a ne bi neko izbio. Jako svi imamo stopove sa svih strana, u Americi je pravilo na ovakvoj raskrsnici ko prvi stane, prvi kreće, znači nije pravilo desne strane. Znači ko prvi stane, on prvi kreće. Recimo sad da smo imali priliku se sresti za 2 ili 3 auta u isto vrijeme i sad svi smo stali i naravno kreće onaj koji je prvi stao. Vidimo svjetlost na kraju tunela. Sad ću vas malo zaslijepiti.
lijevo vamo, što vidite, možda malo sunce vam smijete. To je truck stop. Pilot. Prelazimo preko pruga. Sad ćemo ovdje stati da napišem tu papirologiju, odnosno na ovaj mal na telefon da bilježim podatke. Toliko za danas. Parkirat ću ovdje. Čao.